I kako je završila ova zadnja krizna generacija? Drugim svjetskim ratom. Bit cijele priče je da se samo mora prepoznati na kojoj točki se mi u ovom ciklusu zapravo i nalazimo. Ja se prisjećam onih dana dok smo bili klinci, dok smo uzeli kartonsku kutiju, izrezali bili rupu i onda smo igrali dnevnika. Da li se i vi sjećate tih vremena? Mislim da je to bilo negdje 80-ih, ako ste moja generacija. Dobar dan i dobrodošli natrag. Ko je pogledao moje video zapise vezano za promjene paradigme, zna da sam najavio ovaj video zapis koji se veže za cikluse. Zapravo je to dosta ozbiljna tema, ali jednostavno moram se smješkati jer i dalje pratim neke stvari okolo sebe, gledajući tu i tam i televiziju i međunarodni mediji. I sve ove vijesti koje ja jednostavno vidim i slušam, meni stavljaju samo osmijeh na lice, jer oni govore takve nekakve gluposti, moram to ovako reći, a pozadina je zapravo apsolutno drugačija. Uglavnom, ja se zovem Valentino Cardinale, vlasnik sam Tehnopraha i inače bi ja trebao pričati o mojim bojama u prahu i kemikalijama i čepovima i kojim kakvim kapicama. Dakle, sve što se veže za pokrivanje potrebe u pogonima za plastifikaciju. Međutim, odlučio sam od ovoga ljeta se baviti sa drugačijim temama, jer jednostavno vrlo mi je teško jednostavno podnositi i vidjeti da postoji toliko neznanje. Danas ću razgovarati o četverogeneracijskom ciklusu koji se nalazi u svojoj finalnoj fazi. Dok pričamo o smaku svijeta, onda to zvuči smiješno, zapravo kao da ja to priželjkujem, međutim to nije baš tako. Nego smakovi svijeta ih je bilo više i smakovi svijeta se ponavljaju svakih 80 godina. Bilo mi je zanimljivo vidjeti na HRT 4, mislim da je to bilo sad neki dan, u nedjelju popodne možda, nekakve vijesti vezano za tog samita u Dubrovniku, isto posebna tema, kad je njihov novinar na mikrofonu pričao i rekao je nešto vezano za 80 godina. Zanimljivo. Sve što raste mora i pasti, a sve što pada mora opet i rasti. Svakih 80 godina imamo vrhunac jedne krize, odnosno završetak jednog generacijskog ciklusa. Da bi mi razumjeli kako funkcioniraju ciklusi, moramo ići u prošlost. 1779. godine bila je Američka revolucija, 85 godina kasnije, 1864. Američki građanski rat. 80 godina kasnije, 1944. godine, Drugi svjetski rat, a trenutno se nalazimo na izmaku 79. godine, a mi se bližimo vrhuncu nove krize. Nažalost, četverogeneracijski ciklusi često završavaju velikim geopolitičkim previranjima. U ovakvim vremenima opasnosti od oružanih sukoba su vrlo velike. Ljudi tendencijalno razmišljaju linearno, smatraju da sve teče konstantno, te da nikada ne postoji pad. To je više želja nego realnost, a najbolji primjeri su dionice, tehnološke dionice, nekretnine, gdje čovjek stekne dojam neprestanog rasta. Međutim, to nije realno, ali je to ljudski način razmišljanja, odnosno percepcije. Unutar ovih ciklusa postoje i takozvani boom and bust ciklusi, što ću vam objasniti u jednom drugom video zapisu. Stoga preplati se na kanal, aktiviraj zvono i daj mi jedan like ako želiš i sam proširiti vlastite vidike i naravno šeraj ovaj video zapis. Bit cijele priče je da se samo mora prepoznati na kojoj točki se mi u ovom ciklusu zapravo i nalazimo. Linearno razmišljanje neće vas dovesti do cilja, nego će vas dovesti ravno u katastrofu. Priroda nije linearna, da bi otkucaji srca bili linearni, ne bi postojao život. Postoji jedna izreka koja kaže da svaka treća generacija počinje opet iz početka.
Ja mislim da to moramo malo revidirati, jer tu pričamo zapravo o 4 generacije, pošto je stara izreka išla ovako. Prva generacija gradi, druga generacija živi od toga što je prva izgradila, a treća generacija počinje iz početka. Međutim, Otto von Bismarck je jednom rekao da prva generacija stvara i izgrađuje dobra, druga generacija upravlja dobrima, a treća generacija, koliko god grubo to zvučilo, mlati praznu slamu. A četvrta generacija sve uništi. A prema riječima jednog vrhunskog njemačkog analitičara, zove se Benjamin Georg Deutsch, on kaže ovako: prva generacija stvara dobra, druga generacija upravlja dobrima, treća generacija mlati praznu slamu, a četvrta generacija započne sve iz početka. Svakih 80 godina ljudi izgube veliki dio imovine i prolaze kroz jednu strašno veliku krizu. To nije nikakva tajna. O tome svjedoče puno povijesnih knjiga, a do čega dolazi zbog nepravovremene spoznaje onoga što se događa. Unutar tog 80-godišnjeg četverogeneracijskog ciklusa postoje oni kratki ciklusi koji traju po 20 godina. Drugi svjetski rat, dok je završio, on je završio sa ovom zadnjom njihovom kriznom generacijom. I onda je to započelo opet iznova, takozvana baby boomers generacija, koja od 45. do 65. nije ništa drugo radila nego sagradila sve iznova. I stvarali su. Druga generacija, to je takozvana X generacija, ona je od 66. do 82. upravljala s dobrima koje su stvarali u prethodnoj generaciji. Milenijalci od 83. do 2000. godine, to je ta generacija koja zapravo mlati praznu slamu. Sve je izmišljeno, sve je napravljeno, nemaš tu velike izume više. I četvrta generacija, takozvana Z generacija, od 2001. godine do danas je ta naša krizna generacija. Veliki broj nezaposlenih mladih ljudi, sve više i više krize. Ako gledamo malo unazad u zadnjih 20 godina što se sve dogodilo, budite si svjesni da se već više od 20 godina nalazimo u krizi, koja je započela sa padom Twin Towersa u New Yorku, što je društvo zapravo dovelo u stanje šoka i oduzetosti. Nakon kratkog perioda društvo se je oporavilo i misli da je najgore prošlo. Međutim, oporavljeno društvo ide ravno u sljedeću krizu. Sa početkom 2008-2009. godine, poznata kao velika globalna financijska kriza, da bi se do 2020. godine društvo ponovo oporavilo, ali izazivanjem pandemije, koju smo upoznali pod nazivom COVID, započinje nova kriza. Vrhunac krize zamjenjuje stari sustav, dakle opsoletne strukture, i implementira nove sustave i novi svjetski poredak. Sustav kojeg mi danas poznajemo kao naš ekonomski sustav, on je došao do svojega vrhunca, ne funkcionira više. I sad se pokušava to uništiti da bi se postavio novi sustav. Idemo opet malo u prošlost. Ako se sjetimo konferencije u Bretton Woods 1944. godine, kada su 44 moćnika pobjednika Drugog svjetskog rata zajedno s Amerikancima postavili novi ekonomski sustav kojeg mi poznajemo kao dan danas to što su oni postavili i prihvatili američki dolar kao svjetsku rezervnu valutu. Mislim, zadnja generacija prije Drugog svjetskog rata
takozvana silent generation, tiha generacija, koja je bila od 1925. do 1944. U tom razdoblju su ljudi doživjeli inflaciju, to jest hiperinflaciju, pošto su se odštete Prvog svjetskog rata rješavale štampanjem ogromnih količina novaca. Nakon toga se ušlo u deflaciju između 29. i 33. izazvanu recesijom do koje je došlo zbog nestašice, odnosno obezvrijeđenosti novca. Također, države se discipliniralo promjenom novčanog sustava, odnosno prilagođavanjem standarda zlata, koji je u razdoblju od 14. do 44. bio primijenjen na način da iz prvotnog odnosa zlata i dolara, gdje je 20 američkih dolara u novčanicama odgovaralo 20 dolara u zlatu, da bude prilagođeno na način da 20 dolara u zlatu vrijedi 35 američkih dolara. Skrivena svrha ili posljedica toga jest otuđenje imovine ili devaluacija američkog dolara, odnosno povećanje vrijednosti zlata u visini od 75%. I kako je završila ova zadnja krizna generacija? Drugim svjetskim ratom. Političari današnjice pokušavaju na svakakve načine ispuniti dana obećanja, no boriti se protiv ciklusa je nemoguća misija. Upravo zato što se nalazimo u tako jedinstvenom periodu, na kraju 80-godišnjeg ciklusa, zapravo usred finala velikog finala. Odnosno unutar 10 do 15% preostalog vremena tog ciklusa naše Z generacije. Trebamo biti jako oprezni, ali jako spremni na nove izazove, prilike koje se budu stvorile početkom novog ciklusa. Osobno mislim da politika jako dobro zna što nas čeka, jer se namjerno uništava gospodarstvo na globalnoj razini, sustav ili gospodarstvo u sadašnjem obliku nije više održivo. Pokazatelje uništavanja gospodarstva, odnosno sustava, možemo prepoznati kroz pandemiju. Sve nelogičnosti i mjere u pandemiji definirane na globalnoj razini, nastavno navodne klimatske promjene, bankovni kolaps u Americi, to je samo bila proba onoga što još slijedi, sami čekajte. Inflacija čije brojke se uljepšavaju, da, rat u Ukrajini. To sve je mali dio ili početak velikog reseta prije uspostave novog sustava, o kojem sam vam pričao u videozapisu usred promjene paradigme. Zaključno, sljedećih 2 do 5 godine bit će vrlo turbulentne godine. Stojimo pred velikim promjenama. Za neke ljude to prolazi neprimjećeno. Ima i toga. A vi koji slušate ove zapise za globalnim saznanjima koje dijelim sa vama, moći ćete se lakše pripremiti za nadolazeće promjene. U kratkim crtama, mi se nalazimo pri završetku 80-godišnjeg ciklusa, međutim nalazimo se i pri završetku još jednog ciklusa. A to je imperijalni ciklus Sjedinjenih Američkih Država. Amerikanci su uveli 1944. godine sustav koji poznajemo kao današnju ekonomiju, te su postavili dolar kao svjetsku valutu. Međutim, niti jedan imperij nije uspio preživjeti duže od 267 godina. Zadnjih 11 imperija imalo je prosjek trajanja od 238,5 godina. Američki imperij vlada od 1776. i trenutno se nalazi u 247. godini postojanja. Dakle, opet moramo gledati u povijest, pa ćemo vidjeti što se dogodilo s tim imperijima. Kroz povijest možemo pratiti svjetske rezervne valute. Na prvome mjestu, odnosno prvi su bili Portugalci, pa su slijedili Španjolci, pa su bili Nizozemci, pa Francuzi, pa Britanci i onda Amerikanci. I tu se mogu nadovezati na američki dolar. On ukazuje zapravo na to da između 2021. i 2024. bi on mogao dostići svoju najnižu točku vrijednosti. Američki dolar svakih 16 do 17 godina dostiže svoj vrhunac. A nakon tog vrhunca, 7 do 9 godina kasnije, on dostiže svoju najnižu točku.
A zadnji vrhunac američkog dolara bio je u siječnju 2017. Točno 16 godina nakon zadnjeg vrhunca iz 2001. A 2017. plus 6 do 9, 23. eventualno 2026. Uglavnom ovoga mi prisustvovamo trenutno ovome padu. Možda je sada puno lakše razumjeti zašto Amerikanci stalno traže nekakve ratove diljem svijeta, jer se jednostavno kraj američkog imperiji definitivno približava, što Amerikanci žele spriječiti pod svaku cijenu. Dakle, kriza u Tajvan, Ukrajina, Srednji istok, a o Srednjem istoku budemo isto napravili posebni videozapis. Zato se pretplati na kanal, daj mi jedan like, podijeli ovaj videozapis, jer ovakve informacije nećeš dobiti na seminarima, radionicama, sveučilištima ili ostalim službenim kanalima. Dakle, nekakav sažetak u cijeloj priči. Uništava se postojeći sustav, naprave se reforme da bi se onda postavili novi sustav. U tome je zapravo cijela priča. I malo je to zastrašujuće, jer najavili su digitalni euro. Mislim, to nije više nikakva tajna, samo da se o tome ne priča, ne stavi se na veliko zvono. Ali od 1.1.24. namjerava se, zapravo 2 godine prije nego što je trebalo biti, oni su razmišljali o 2026. a ipak su sad prebacili na 1.1.24. godine, uvođenje digitalnog eura koje se bude paralelno moći koristiti sa gotovinskim novcem. Ko malo kuži nešto u ekonomiji ovoga, sada će gledat. CBDC, to sam rekao usred promjene paradigme, Central Bank Digital Currency, to će biti naša budućnost, nažalost. Bit ćemo vrlo, vrlo transparentni, stakleni, prozirni, kompletno. A gotovinski novac ovoga žele jednostavno makivati. To će nestati. Kad tad. To ćemo doživjeti. Poznati ekonomist John Maynard Keynes je rekao da ne postoji suptilni i bolji način za rušenje postojećeg reda i mira od uništenja valute. Znači ovako, nalazimo se na završetku 4-generacijskog ciklusa, njegovim završetkom će se zaključiti i američki imperialistički ciklus. Američki dolar kao svjetska rezervna valuta će nestati. Nalazimo se usred promjene paradigme. Hvala vam lijepo i vidimo se do sljedećeg video zapisa.